Otvaramo našu priredbu u povodu na dolazeće Bogdana Božića. Otvara su prosincu, posljednju, a ujedno i najsvjećanije mjesecu u godini. Skupili smo se u ovolikom broju kako bismo zajedno proslavili Božićne blagdane, a ujedno i završetak prvog obrazovnog razdoblja školske 2013-14. godine. Prosinac je mjesec da dio. Darimo jedni drugima sve najljepše. Mir, ljubav, radost i prijateljstvo. Pružimo ruku prijateljstva svim ljudima dobre volje. Srce koje ljubi i radosno srce. Sudionici ove priredbe vama daruju svoju igru, pjesmu, glazbu, radost sa željom da sa svojim obiteljima sa radom dočekate Isusovo rođenje, te da vam cijela naredna godina bude ispunjena zdravljem, uspjehom i blagostanjem. A sada ćemo nastaviti naš program sa igrokazom. Svjetlo se ne smije ugasiti. U izvođenju učenika 5. B razreda. Od uvijek su se ljudi strašili pred mrtvinom noći. U borbi protiv tame, od uvijek su palili vatre i težili pravim svjetlom osvijetliti svoje životne staze. U ovom predbožićnom zajedništvu razmišljat ćemo o svjetlu. Tražit ćemo pravo svjetlo i moliti Boga da u našim srcima i noći ovoga svijeta upali svoje svjetlo koje jasnimo u Božićnom zajedništvu. Gori lijepo što djeca, roditelji i svi koji vjeruju jedan drugome i svi koji vjeruju jedan drugome i svi koji odgajaju djecu vjeruju jedan drugome. Ovo svjetlo želim posvjedočiti da postoji moć za bližnje. Nije tako da vidim samo ljubomoru zavid strah, povjerenje i gorivo poput u štanici. Ugasi to svjetlo, ugasi. Ja nosim svjetlo radosti. Život je div, sjajan, pun zadovoljstva. Ono gori je se često smijemo, pjevamo i igramo. Što će nam to svjetlo? Da ne čitate novine, da ne gledate televiziju. Gdje je radost kad su milijuni ljudi izloženi nepravdi, mržnji, gladi, nasilju, smrti? Ugasite svijeću jer nema radosti. Naša je sudbina bijeda i gošćina. Ugasite. Ono svijet se to mira. Ono gori da nam pokaže kako je lijepo kad se ljudi vole, slažu i međusobno pomažu. A gdje ti je taj mir? Ja vidim samo svađe i rat. Nema mira čovjek sam u sebi, a kamoli ljudi među sobom. Gasi to svjetlo, gasi. Ja nosim posljednje svjetlo, svjetlo nade. To se svjetlo ne smijem gasiti, jer ono navješta da će se jednog dana rastopiti sve bodljikave žice oko naših srdaca i da će svijet uskrsnuti. Svjetlo nade mora gorjeti i u ljudima, podržavati da će konačno pobijediti dobro i ljubav. Ti to tako jednostavno govoriš. Pogledaj to svjetlo. Zar ne vidiš kako je malo i slabo? Što može učiniti to malo svjetlo protiv tolike tami? Gasi ga. Ne smije se ugasiti. Branđu ga protiv svih nasrtaja tami. Ali ona je slabašno. Ugasi ga. Nikada. Pomozite svi. Svi. Svjetlo nade ne smije se ugasiti. Mračna je hladna noć, jedna zvijezda svijetli na nebu.
zvijezda, čudom se čudi. Kakva je to zvijezda? Pitaju se ljudi. To je loš znak, misle neki. Ne, kažu drugi. Tako lijepa zvijezda može značiti da se nešto dobro sprema. Ona je znak nade. A čemu se smijemo nadati? Ima ljudi koji ništa ne misle. Nemaju vremena upirati pogled u nebo. Oni vide samo svoj rad i novac koji žele zaraditi. Znak na nebu nisu spremni otkrivati. A onaj ko promatra nebeski znak, više se od njega ne rastaje. To su oni ljudi koji razmišljaju o suncu, mjesecu i zvijezdama, o cvijeću, životu, o dobru i zlu, o pravdi i nepravdi. To su pametni i mudri ljudi. Oni promatraju zvijezde i govore. Pojavilo se svjetlo u tamu. Jako svjetlo sjaje u našoj tamu. Rođen je onaj koji će ljudima donijeti mir. Potražimo onoga čija je zvijezda znao. Nastupaju učenici trećih razreda sa pjesmom Bijeli Božić. Thank you.
stare knjige. Nalaze dijete i njegovu majku. Dijete je pobijeno u pelene. Leži na sjenu i slama. Leži u jaslama. Kraljevi osjećaju. Dijete je svjetlo koje sjaje u tamu. Ono je kralj koji svima želi donijeti mir. U tom djetetu je sam Bog došao u ljudi. Poklepnu i poklonuju se. Daruju ga kako se daruje kralja. Zlato, tamjan i mitra. A sada ćemo čuti tri recitacije u izvođenju učenika. Antonija Brkovića, Stefani Čajkušić i Kristine Mišura. Da mi je Božić brat i štalci bi ga preselio, kraj tople peći s njim bi se igrao i veselio. Da mi je Božić brat, dobro bi ga pokrio, da mi se ne bi od studeni onako malen prehladio. Da mi je Božić brat, na sanjke bi ga stavio i cijeli dan selom vozio. Da Isus imao živkicu, bilo bi mu ljepši. Da Isus imao dekicu, bilo bi mu mekši. Da Isus jastučić imao, toplo bi mu bilo, ali njegova je volja bila da se drugči izbilo. Da se rodio u zimskoj noći, u bijednu štalici na hladnoći, i tvrda slama ležajno bila, majka ga je u ljubav podila. Da Boga bude, on nije htio, zbog siromaha on se i rodio. U pomirenom srcu noćas ćemo se sresti, blagovat ćemo skupa nakon dana posta. Na prah će netko krošu nebeskog goraha stresti, otvorit će se vrata i propustiti gosta. Dolaze s njim svi naši dragi, sjena do sjena. Već vratnice škripuću, pjevucka darčica trijeva. Daleka šuma maše radosnim zimzelenu, dočekat ćemo skupa djete iz Betlehema. Radujemo se na dolazećem Božiću, rođenju malog Isusa. Radujemo se kao što su anđeli radosno navijestili njegov dolazak. Donosimo radosnu vijest o velikom veselju. Njihovu sreću i mi dijelimo, a to znači ljubiti kao što on ljubi, pomagati kao što on pomaže, davati kao što on daje, služiti kao što on služi, spašavati kao što on spašava, biti s njim i doticati ga i u najbjednijoj odjeći. Slične želje ćemo čuti u recitalu Isus u svemu, koji će nam izvesti učenici 5. A razreda. Pastiri saznali tu su slušajući pjesme svete. Anđeli mi smo, glasnici neba, donijeli poruke svoje. Ljudima ovim što Boga ljube, što samo se grijeha boji. Došli smo ovdje skriveni slušat riječi malih pastira, jer njihova ljubav topla i čista svakoga. Bježimo sada, evo i blizu, na pragu štalice stoji, korako hitri, brzo sada stižu, donose dare svoje. Malim sam Isusa i željan jako da blagi pogled tvoj gledam, siromaštvo tvoje moje blago i nizašto na svijetu ga ne dam. Htjela bi Isuse dare ti dati, ali još ništa nije moje, kada porastem čuvat ću za te najljepše očite svoje. Želja je moja da budem koji ti, da radost lice mi krasi, poštenje blista i srca mi čista, moj najbolji prijatelj glasi. Noća smo Isuse saznali za te, kad su nam anđeli došli, zato smo željni blizine tvoje, odmah u štalicu pošli.
odoše Eva, pastiri mali, dok Isus se za njima smiješi. Ni sami ne znaju da su mu dali ono što najviše tješi. Oči su njihove iskre žarke, što bolje od plamena griju, ručice male, ručice nježne, slatku utjehu kriju. Zato i vi, djeco i ljudi, pamtite poruku ovu. Isus je za vas postao dijete, dajte mu dušu svoju. Tako će mi koji stari postati bliži njemu i sva će zemlja radošću disati, slušajući ga u svemu. Kriči, kriči, kriči.
Isusko, ovo je naša noć, ti ne znaš, mali će Isus doći. Djetetu u čast, Božijem sinu, noća se ljudi za djecu brinu. Tata zna reći, uf, dosadna djeca, a nača si on pred djete kleca. Pred borom mene stavlja na krila, pa mi sve priča kako je bilo. Tako se rodio Isus u štali, kaže, dobar je i mnogo ga hvali. A ja ga pitam tiho polako, rekla mi baka da se mora tako. Za tata i ti njega voliš, i ti se njemu zagne nekad moliš. Moj tata udahne i ništa ne kaže, a ja vidim suze mu oči vlaže. Ne stidi se tata što suze se vidi, za ruku ne vidi. Za ruku me prima i ponočki ide i pjeva moj tata u crkvi. I kući na stolu kolači čekaju nas ući. Se ne spava, od jutra sam budna, to je lutko moja noć, prijelova čudna. Mjesec zagrlio zvijezde i tiho diše, unanjuću neba, zemlja se njiši. U Betlehemu, u štalici, Josip zanese šuti, svaki Božji stvor, čudo veliko sluti. Uz jasle Marija pjeva i Nina, svoga i Božjeg sina. I kralj i pasti mogu poput darove nosi, na zemlju ljubav i mir Božji rosi. A sada nastupaju učenici, Anđela Lučić i Ana Marija Grubešić, učenici 6.3 i 5.3 razda sa recitacijama Božićna zvona i Sretan Božić. Sretan Božić, neka Sretan Božić bude za kršćane dobre ljude. Nek ne manjka nikom kruha, nek dovoljno bude ruha. Nek se ljudi češće grle, neka jednim drugim hrle. S pjesmama na usnama, sa željama u srcima, da posjete svoje bližnje, da nestane svake mržnje, pa da ljubav stalno cvjeta svih naroda diljem svijeta. Božićna zvona. Neće snježnu pomoć, ona je Božić dušu pruža svima. Sa zvonika zvona zvone mir dariva narodima. Biće sjevernjaka, oblaka planinu gone i krucu moli baka, već je snježna moć slonio. Na molku zvona zovu, srca bude radosno. U očima vjere ima, Božić dušu pruža svima. Djed Božićnjak sve je bliže, na skijama djeci stiže. Sa planina din do dan, sa zvonika zvona zvoni. Božić radost dijeli svima, velikima i malima. Sretan Božić svima, svima mir dariva narod. Rodio sam se kao siroma, da ti u meni možeš naći svoje bogatstvo. Rodio sam se slabaša, da se ti nikad ne bojiš. Rodio sam se iz ljubav, da ti nikad ne sumnjaš u moju ljubav. Rodio sam se noću, da povjeruješ kako mogu prosvjetliti svaku stvarnost. Rodio sam se ponižen, da ti možeš izbjeći svaku pohvalnost. Rodio sam se kao dijete, da ti možeš biti jednostavan kao dijete. Rodio sam se zbog tebe, da svi možemo poći u kuću očevu. Nastupaju učenice 3. i 4. razreda sa kolom za vrzlom. Thank you.
Božić, vama majke, da budete revne u odgajanju nas djece, kako bi izrasli u dobre ljude, na radost vama i cijelom rodu Hrvatskom. Sretan Božić vama djedovi i bake, da imate razumijevanja za nas, koji smo često zaigrani i nezahvalni za vašu ljubav i pažnju. Sretan Božić vama bolesnici, starci i nemoćni, koji i ovaj Božić morate provesti u osami, pritisnuti bolima i nevoljama. Sretan Božić vama mali, koji ćete uskoro preuzeti Bogovu dužnost. Sretan Božić vama naši učitelji i odgojitelji, koji čitavu godinu s nama provodite u radu, dijeleći s nama i naše radosti i tuge. Sretan Božić svi nazočni na našoj priredbi. Ovim čestitkama se pridružuje i zbor naše škole uz pratnju školskog orkestra sa pjesmom Nek vlada mir, a to će ujedno biti posljednja točka našeg programa koji smo za vas pripremili. Čestit Božić, sretno i uspješno novu 2014. godinu.